U današnjem videu vidjet ćemo kako ćemo mi moći organizirati MIDI fajlove i organizirati klavijaturu da možemo da biramo i MIDI fajlove i ritmove jako brzo i efikasno iz set lista ili songbooka. Da vidimo kako se to radi. Evo, prvo ću vam pokazati kako ćete organizirati MIDI fajlove, a onda ću vam pokazati kako ćete ubacivati ili ritmove ili kako ćete ubacivati ili MIDI fajlove u, znači, prvo u songbook, zatim u setlist, a kako onda to sve koristiti. Pa da krenemo sa pričom. Idemo prvo sa MIDI fajlovima. Klik ćemo na song play. Rećemo da smo već stavili jedan folder koji smo nazvali imenom MIDI fajlovi po našem imenu ili bilo kako ime prepoznatljivo i onda ćemo taj folder staviti ili na hard drive klavijature ili na SD kartu. Unutra ćemo te MIDI fajlove staviti, ako treba promijeniti imena im da ih možemo bolje organizirati i znati i lakše naći. Kad smo stavili MIDI fajlove, sada ćemo kliknuti tu, odabrati jedan MIDI fajl kao što je ova pjesma Amsterdam i ako sam ga odabrao, znači rećemo select i on sada može da svira. E sada ćemo tu pjesmu prvo sačuvati u songbook. Na taj način što ćemo kliknuti songbook, zaboravite šta ovdje pokazuje, samo ćemo kliknuti ovdje na write i sad pokazuje ovdje na ovom drugom prozoru, ne na ovom book, na drugom prozoru pokazuje da mi sačuvavamo MIDI file koji se zove Amsterdam. Sad ćemo reći write i sad je ta pjesma Amsterdam, pošto već postoji, on će je prepisati. Ako je pjesma već unutra, on će nam reći pjesma postoji, ja sam je prepisao, eto. Sad imam pjesmu upisano tu. Sada je želim da ubacim u set listu, a kasnije ću objasniti kako ćemo uzimati sa set liste, a kako i songbook. Klik ćemo na book i želimo da je add to list. Ovdje ne pokazuje da se ona može add to list, ali ako mi kliknemo gore i kažemo enable setlist editing, sad će pokazati. I mi ćemo nju ubaciti u listu koja je već odabrana ovdje u setlistama. Ja ću pritisnuti add to list i on je već dodao. Da vidimo sad u koju je listu dodao. Ja nisam provjerio na kojoj se listi nalazim, u tu je dodato. Sad ću ja otići na liste da vidim. Dodao je u MIDI fajlove, znači riblja čorba Amsterdam. Evo je tu. Nije bila ranije, sad smo je dodali, ali ovdje pored imena set liste koju sam ja nazvao MIDI pop tm, znači MIDI, riječ je o MIDI, riječ je o pop muzici ili rock ili kako hoćete tm, znači ja ću sad kad klik i ima zvjezdica koja kaže nešto je rađeno a nije sačuvano, ja ću reći sačuvano. Sada u stvari sačuvaću, ako želim promijeniti imena, u stvari ja sam stavio MLD pop umjesto MIDI, znači moja greška, ja ću promijeniti to sad ispraviti da je to u MIDI pop. Znači MIDI pop fajlovi Tihomir Mišić, ja ću reći OK i reću OK, yes, on uvijek pita dva put i sad nemam nikakve zvjezdice i to je moja set lista sa mojim MIDI fajlovima. Ja ovdje imam sada, vidite, 7 pjesama, mogu da ih biram na taj način što ću kliknuti na pjesmu, znači i birat pjesmu. A mogu ovdje na ovi 12 dugmadi koja imam, ako imam 12 pjesama, mogu da biram i pjesme direktno sa dugmadima. Kliknem tu, biram pjesmu. Pjesma broj 1, pjesma broj 5. Znači, e sad, ja, ovo je već sačuvano. Ja sad mogu da iziđem iz enable set liste i pokazujem mi samo da mogu da idem na sljedeću pjesmu. Nemam više onih pokazatelja svi koji su potrebni za editiranje. Ako hoću da iziđem iz set liste, ja samo kliknem na ovo dugme da ugasim. Vidi, ugase se sva ova dugma, dugmad više ne sjaje, vidite ove lampice. Znači nisam u set listi, čim kliknem bilo šta, praktično pokaže mi da nisam u set listi. Ja jesam u set listi, ali ako hoću da iziđem iz set liste, mogu isto ovako izići. Isključim je tu i reknem exit. Direktno se nalazim ovdje, da li mogu da biram stylove. E sad, kako ja mogu da tražim pjesme koje sam ubacio? Mogu da tražim na više načina. Prvi način je da idem direktno na set list, da odaberem set list koju sam napravio, na primjer naši ritmovi, i gdje ću naći sve naše ritmove koje sam stavio. Znači, mogu da napravim pjesmu sa ritmovima da ja znam, namjenski ritmovi ili ritmovi po imenu pjevača, ritmovi, popularni ritmovi ili rock ritmovi. Znači tu da složim ritmove i da ime dadnem set liste, znači kako su, šta se nalazi. A evo sad ću vam pokazati kako se formira nova set lista, pa ću onda reći kako ćemo tražiti. Znači idem na set liste, idem na enable set list,
idem ovdje, nova set lista, internalna, reću OK. Znači, ona se nalazi u klavijaturi i sad ću tu set list, kad reknem write, nazvati kako hoću. Ja, na primjer, mogu da tu listu, evo, obrisat ću ovo, nazvat ću je, na primjer, rumbe, na primjer, ritmovi, ili šta ja znam, ako hoću da tu stavim rumba, sedam osmina i ove osnovne ritmove, mogu da je nazovem osnovni ritmovi. Ritmovi. Ja ću reći OK. Sad sam formirao novu set listu. Ona je prazna. I sad ja u toj set listi stavljam sebi ritmove koje hoću. Dvica, sedam osmina, rumba, šta god hoću. Kako ću ja dodat ritam u ovu set listu? Iću, odabrat ću neki ritam koji ja hoću. Naprimjer, evo, dvojke. I gdje imam te dvojke, šta ja znam, evo, ovdje se zovu ovako dvojka, ali možda bi ja našao radije nešto gdje mi se nalazi baš dvica. Evo je Begin ili Rumba Live. Evo disk, evo ovi ritmovi. Evo, ja ću ovaj ritam dodati u set listu na takav način kad ga odaberem, što ću otići u listu, book, to je ritam, to je ritam. Zaboravite šta ovdje pokazuje, to je taj ritam. Znači, ja ću ga dodati u listu. Znači, ovdje što pokazuje na write u tom, to je ono što si odabrao. Evo, na primjer, vidite ovo sada. Ja sam dodao tu rumbu. Ja sad tu dodati sedam osmina. Znači, ponovno ću ići u set listu i onda ponovno ću ići na ovo ovdje, na book. I pazite, on neće ovo, ovo, ignorite šta ovdje govori. Ja, ako sam ja na book, on ne dodaje ovo što je ovdje, već dodaje ono što je pod write. A pod write je sedam osmina. Znači, ja ću add to set listu i on je dodao sad i rumbu i sedam osmina, što ćete vidjeti. Evo ga. Ali moram biti na osnovi ritmovi. Čekaj, kako mi je dodao ovog tifu kiše jesenje? Za Boga dragog. Hajde da se vratimo ovdje. Rumba. Znaš zašto? Volumen. Ja brzo idem previše. Ovaj sedam osmina sam prvo trebao dodati u songbook. Sve sam to prvo trebao dodati u songbook. Pa kad dodam u songbook, sada ću to, ovaj, kad se vratim tu, dodati u listu. I evo ga, sad je u listu. Sad je u listi. Evo ga, sedam osmina, ovo ću obrisati. Znači, ovo ću ići na edit. Enable edit. Tifa kiše jesenje, delete. Tifa kiše jesenje, delete. Da, evo, to je, malo sam išao previše brzo. Znači, šta nisam odradio malo prije, pa mi je dodalo ovo. Znači, evo, sad ću ponovo, ovdje vidite. Kad ideš brzo, onda je, znači, idem, znači, na Rumbu Live. Sad ćemo reći da je hoćemo dodati u Songbook. Rumba Live već postoji, prepisat će je. Znači, to je ta, to je to selected, reću select Rumba Live, sad ću otići book, sad ću reći, sad je ona tu, pokazuje je tu, sad ću reći add to list i sad je dodata na listu. Brzo idem nekad, previše brzo i izgubim se u tome, želim da što prije završim. E sad ovdje imam ovdje zvjezdicu, znači nešto sam radio, nisam sačuvao, to ću sačuvati. Sad kad sam sačuvao, to je tu, sad ću izići. E sad, kako ja mogu da tražim ritmove iz set lista ili songbook? Evo, to ću rat na sljedeći način. Ako iziđemo ovdje, ja mogu da idem na Zuhe. Znači, tu mogu da kažem novi search. I mogu da kažem odakle tražim. Ako tražim i songbook, tražim i songbook. Ako sam napisao riblja i reknem tu, on će mi sve pokazati što je u songbooku. Riblja čorba, kada padne noć, reknem select. On će svirati sad taj MIDI file. Ali ako sam tu napisao u onom zu ovdje traženje, ako sam rekao novi search, ostajem u songbooku i ako sam tu stavio, naprimjer, rumba, on će mi dat rumba doboš ili rumba live i prebacit će mi da sviram rumbu. Znači, tako mogu da tražim.
ovo je najefikasniji, jedan od najefikasnijih načina, znači nije bitno gdje sam, ja sam, je bitno kad kliknem ovo na traženje, da kažem novi search i da kažem odakle tražim, da li tražim iz Style-a, da li tražim iz Songbook. Ali vi ako hoćete da tražite ritmove, vi možete ovo uvijek ostaviti na Style, da ne bi bili zbunjeni. A Song i set lista ćete tražiti na takav način što kad kliknete na set listu, odabrat ćete set listu gdje ste složili. Ako ste u to MIDI fajlovi, idete na MIDI fajlove, odabereš pjesmu i kad je odaberete, ona automatski prebacila na Songplay, tu je pjesma. Sad rekao sam, ovo trebam sam isključiti, enable editom i više ne treba. Ako hoću dodavati, moram ga uključiti, ako hoću dodavati pjesme, ali kad završim posao, isključim ga i evo sad ja ovdje mogu da biram pjesme i on mi je u Songplayu. Ali vidite sada, ako vi birate pjesme iz set lista, gdje možete imati puno pjesama i puno prozora. Prvo, da vam to bolje objasnio, puno pjesama i bolje puno prozora, otiću u neki setlist gdje ima više stranica. Iću na rock setlistu. Imam 12 pjesama na rock setlisti. Biram ih sa ovim dugmadima, znači, koja se nalaze desno na klavijaturi. Samo da malo ja stalno pokazujem, a ovo ne pokazuje. Znači ovdje, ova dugmad ovdje. Znači, tu se biraju pjesme ili ovdje. Kad sam odabrao set listu koju želim da tražim, na primjer rock set listu, ovdje imam 12 dugmadi. Kad sam uključio ovo set list, vidite, kad uključim sve to sjaji, znači nalazim se u set list modu. Znači, sad biram pjesme. Pjesma broj 1, pjesma broj 7 i tako dalje. To je na prvoj stranici. Mogu da imam na drugoj stranici isto nekoliko pjesma. Highway to Hell, evo ga pjesma, Highway Hell. Znači, broj 1 ili pjesma broj 3. Znači, mogu tu sa ovim dugmadima, a koliko ima pjesama, toliko dugmadi sjaji. Vidite, na prvoj stranici sjaje sva dugmad, jer imam sve pjesme. Na drugoj stranici sjaje samo onoliko dugmadi koliko pjesama imam. Ponavljam, ako izlazim iz set liste, čim ugasim ovo, ugasit će se set lista mod, ja sad mogu izići na ovaj način ili mogu izići, ako sam izišao, čim kliknem nešto, ono će izići. Jedino sad stvar, kad hoću da ponovno vratim se na ritmove ili na bilo šta, kad kliknem na exit, vraćam me prvo u set listu, a onda zatim ponovno će me vratiti na ritmove ili na šta želim da biram. Tako da nije loše kad si u set listi, kad ugasiš da ovdje iziđeš. Onda te automatski vrati na početni prozor i na kome ti možeš birati ili ritmove ili boje. I to je interesantna stvar. Evo, sada ovdje. Znači, mi možemo po set listama, ako tražimo ritmove, čim nađeš ritam i klikneš na ritam, on prebacuje na ritam. Ako tražimo MIDI fajlove, čim klikneš na MIDI fajl, on prebacuje na MIDI fajl. Ovo je da ideš na sljedeću pjesmu, ovo je na sljedeći prozor, a ovo je da biraš pjesme tu ili tu. E sad, vi možete staviti sebi set liste. Znači, ako vam se neka set lista ne sviđa, ne želite da imate, vi je možete pobrisati. Na takav način što kliknete na naši ritmovi, reknete Enable Set Edit i pobrišete cijelu listu. Tu se kreira nova lista prazna, ovdje se obriše. A ako se briše pjesma, čim klikneš na pjesmu, brišeš pjesmu. Što god da uradiš, moraš kasnije upotrijebiti write. I na tam način se formiraju i liste koje imate i brišu. Možete imati koliko hoćete lista, svaka lista može imati po nekoliko stranica i svaka stranica ima po 12 pjesama, traže se ovdje. Znači, ili, kao što sam rekao, ako hoćete na stari način da radite, vi kad kliknete na ovo traženje, samo kažete odakle tražite. Iz keyboard set liste, iz songbook, iz sounda, znači da sound tražite, šta tražite, ili style. Evo, to vam je način, ja preporučujem način da ritmove tražite preko ovoga, a pjesme da formirate sebi set liste. Tražite sa set liste. Isto tako se pjesme mogu tražiti preko songbooka. Trebalo bi da može, ako reknete na filter, ali ovo je malo složenije kako ćete i tražiti, jer uvijek moraš pobrisati šta si tražio prethodno. Tako da ti možeš staviti riblja. E, nama je se jednom desilo kad smo ovako tražili pjesmu da nam klavijatura se restartirala sama. Evo sad neće. Sad nađeš pjesmu Riblja čorba i sad ona već svira.
I ova nam klavijatura sada predlaže da je dodamo u listu. Jer klavijatura predlaže da je lista najbolji način sortiranja pjesama. Songbook je prvi stepen da se to sve stavi u songbook, jer u songbook vi možete staviti sve. I pjesme, i ritmove, i matrice. Znači, sve to ide u songbook. A onda, kad je to u songbook, napravite set listu. Set listu matrica, set listu MIDI fajlova, set listu ritmova i po set listama vi strahovito brzo možete da efikasno radite, da tražite pjesme, samo jednostavno kad uključite set list, odaberete set list, ako je MIDI, MIDI, ako su ritmovi, ritmovi i sad ako sam formirao još folder sa matricama, matrice, imate, znači, kad odaberete neki od ti lista, imate 12 pjesama u prvom prozoru, imate nekoliko u drugom. Koliko pjesama imate, toliko ovi dugmadi sjaji. I svake dugme ima ispod sebe broj, ono označava koja je pjesma. Broj 6, pjesma 6, evo ga pjesma 6. U mene je ovo popaljeno jer se nalazim u editing modu, ali kad iziđem iz editing moda, svaki puta moram biti u editing modu ako dodajem novu pjesmu. Čim to završim, iziđem iz editing moda i ako nisam sačuvao, ima ona znak ko pahulja da nisam sačuvao, znači sačuvam to. I evo, to je najefikasniji rad da se radi sa ovom klavijaturom. Lijep pozdrav, ako imate ikakvih pitanja, pitajte, živi, zdravi bili.